Poštovani gledatelji, dobrodošli u novu epizodu emisije Destinacija Hrvatska. I danas ćemo vas voditi kroz najznačajnije teme hrvatskog turizma. Počnimo s aktualnostima i to odmah. Pogledajmo rubriku Vijesti. Večeras svečano otvoreni dani hrvatskog turizma u Slavoniji. Slavonija je ovih dana epicentar atraktivnih programa među kojima dominira bogata enogastronomska ponuda. Sutra 3. listopada u Vinkovcima na rasporedu je dodjela hrvatskih turističkih nagrada. Izdvajamo i prvi festival svjetla kojim će zabljesnuti barokna zgrada Osječke tvrđe gdje će se 4. listopada održati završna svečanost 110 nagrada hrvatskog turizma. Ministarstvo turizma raspisalo poziv za stipendiranje učenika i studenata ugostiteljsko-turističkih zanimanja. Stipendije ministarstvo provodi u suradnji s hotelima, kampovima, turističkim agencijama te županijskim obrtničkim komorama. Svaki dionik sudjeluje s 50% u postupku stipendiranja. Ministarstvo turizma odobrava maksimalno 1200 kuna mjesečne stipendije. Cilj je podizanje standarda obrazovanja i kvalitete kadrova kao i cijelog turističkog sektora. Plava laguna i HUP najbolji za 2018. Kako pokazuje analiza FINA-e, najbolji poduzetnici u pružanju smještaja te priprema i usluživanja hrane prema visini neto dobiti su Plava laguna, Maistra i Valamar, a na kontinentu HUP Zagreb, Globalna hrana i FTB Turizam. Središnja tema današnje emisije je zdravstveni turizam. Kako bismo uvodno doznali što sve čini Turska, lider u ovakvom tipu turizma, naša novinarka Ana Muhar zaputila se u Istanbul iz kojeg donosi zanimljivu priču. Da je cijeli svijet samo jedna država, Istanbul bi bio njezin glavni grad, rekao je Napoleon. Dva stoljeća kasnije, Istanbul je jedan od najatraktivnijih gradova svijeta, u koji milijuni putnika dolaze zbog povijesti, gastronomije, kulture, kupnje, ali i zdravlja. Istanbul je bio i ostao centar svijeta po mnogočemu, pa tako i po zdravstvenom turizmu. U posljednjih 10 godina broj stranih pacijenata koji su došli na liječenje u Tursku se čak udesetostručio i danas on iznosi oko milijun pacijenata. Osim toga, radi se o jednoj od najbrže rastućih industrijskih grana i procjenjuje se da zdravstveni turizam danas Turskoj donese oko 4 milijarde američkih dolara godišnje. Da nema stranih pacijenata, neke bi turske klinike bile prisiljene zatvoriti vrata. I have patients from all over the world. I had 4 surgeries yesterday. First one is a local patient from Istanbul. Second one is from England, United Kingdom. Third one is from Russia, and the fourth one is from Germany. So it's like a meeting point of global countries. It's actually the subventions are from economical ministry, but they are all under control of health ministry. So it's a combination, but the subventions are from economical ministry. No, u središtu priče o senzacionalnom uspjehu zdravstvenog turizma u Turskoj, jedna je od najvećih bolničkih kompanija u svijetu. Nalazimo se u bolnici Altunizade u azijskom dijelu Istanbula. Ovo je jedna od bolnica grupacija Acibadem, koja je ne samo najveća bolnička grupacija u Turskoj, nego i pravi predvodnik i pionir zdravstvenog turizma u ovom dijelu svijeta. Samo u ovoj godini više od 45.000 pacijenata iz svih dijelova svijeta došli su u Tursku upravo kako bi se liječili u jednoj od ustanova Acibadema. Ovo je rijetka prilika da Mehmet Aydinlar razgovara s medijima, iako je jedan od najuglednijih poslovnih ljudi u zemlji i neslužbeni utemeljitelj zdravstvenog turizma u Turskoj. Evet, ben bu işe başladığım dönemde Türkiye'de parası olan herkes yurt dışına tedavi olmuyor. Avrupa'ya, Amerika'ya gidiyor idi. Ben de bizim neyimiz eksik, biz neden yapamıyoruz, insanlar yurt dışına gidiyor diye düşündüm. Ve sağlığın geliştiği dünyanın birçok ülkesini ziyaret ettim. İşte Amerika'ya gittim, Almanya, Hollanda, İsrail gibi ülkelere gittim. Oralarda gözlemler yaptım. Ve bugün geldiğimiz nokta bu süreci tamamen tersine çevirdik. Türkiye'den yurt dışına tedavi olmak için giden yok. Ama yurt dışından Türkiye'ye çok ciddi sayıda hasta geliyor tedavi olmak için. Ama yani ben işimi çok severek yaptığım için, işimi çok seviyorum ve çok severek yapıyorum. Bu zorluklar, karşılaştığımız zorluklar beni hiçbir zaman yıldırmadı. Her zaman ben geleceğe olumlu bakmaya devam ettim.
tur kalite diye bir belge var. Bu sağlık sektöründe sadece Acıbadem Sağlık Grubu'nda var. Slično misli generalna direktorica klinike u kojoj turisti često dolaze zbog presađivanja kose. Volume-based medicine. Most of our physicians are trained in the West, or they have been fellows in the West. So we have good medical faculties. Presently we have over 82 medical faculties. And the subspecialization is very deep in the country. I think these two things are in effect in receiving more and more patients every day. Međutim, čak ni u veles ili zdravstvenog turizma Turskoj ne ide sve glatko i bez puno truda. Uloga javnog sektora je kontrola i podrška, no prava inicijativa i izvrsnost ostaju na privatnom sektoru. The health tourist is bringing around $2,000 approximately. It's an average $2,000. A normal tourist is around $350-$400. And in 2023, the government is assuming that it will be around $800-$900 for normal tourists. So it's a huge difference between normal and medical tourists. So it's quite a big difference. But you said there are big challenges because no one can do it for you. Yeah, exactly. It's you have to have your own organization. It's not like a normal tourism. Because it's health, it's most important item in your life. So you have to plan everything bed to bed, the journey. So, I mean, as Acıbadem, we planned this 360 from the origin country, airport with Acıbadem Health Point Desk, with our own shuttles, transferring to the hospital, to the hotels, and then all the way back. And the follow-up is also another issue in the origin countries. So you have to follow your patients. With the travel agencies, you cannot do this. It's not possible. Zdravstveni turizam jedan je od najbrže rastućih u svijetu sa stopama povećanja od 15 do 20% godišnje. Iako je teško pouzdano govoriti o veličini zdravstvenog turizma u Europi, raspoloživi izvori ukazuju da se u turizmu wellnessa, lječilišnog i medicinskog turizma radi o oko 200 milijuna putovanja godišnje i ukupnoj potrošnji od oko 120 milijardi eura. Posljednjih godina Hrvatska sve intenzivnije radi na razvoju i promociju zdravstvenog turizma, od kojeg zarađujemo danas oko 300 milijuna eura. Stručnjaci tvrde da potencijala ima i za više od milijardu eura godišnje. Najdalje su na putu ka tom cilju odmakle pojedine hrvatske privatne klinike, koje su svojim radom i stručnošću stekle međunarodnu reputaciju zbog vrhunske medicinske usluge, opreme i kadra, ali prostora za napredovanje u toj usluzi još je puno. Zdravstveni turizam donedavno bio prepušten pojedinim institucijama i ljudima i nije postojao sustav, osim u jednom malom segmentu, a to je segment dentalnog turizma koji je bio izvrstan. Ali je velika razlika ako vi dođete popravljati zube ili ako dođete raditi zamjenu zgloba kuka ili koljena gdje morate biti u bolnici 3, 4 ili 5 dana, izgubite veliku količinu krvi ili radite veliku operaciju na kralježnici, vi morate imati kadar koji osim što je izvrstan, mora poznavati jezik, obitelj od pacijenta se mora osjećati dobro, morate imati cijelu infrastrukturu od prvog telefonskog poziva, leta, dolaska u zračnu luku, praćenje tijeka bolesti i što je najvažnije, u svakom trenutku pacijent mora znati koga liječi. Jedan od najvećih potencijala u zdravstvenom turizmu leži u lječilišnom turizmu, u našim specijalnim bolnicama i lječilištima, koja su u većinskom vlasništvu županija. Mislimo da tu također na temelju strategije koju je izradio Institut za turizam treba izvršiti privatizaciju i omogućiti dodatna privatna ulaganja u te ustanove, čime bi se s jedne strane omogućili bolji i kvalitetni uvjeti za pacijente HZZO-a, ali isto tako i za privatne pacijente koji dolaze ne samo iz Hrvatske, nego i iz ostalih zemalja. Pa ja mislim prije svega da bi trebali obnoviti aparaturu s kojom radimo, zato što imamo jako puno kvalitetnih doktora, ali bi veliku ulogu mogle preuzeti neke privatne osiguravajuće kuće koji bi pravili programe i neke pakete za pacijente koji dolaze izvana. Osiguravajuće društva imaju važnu ulogu u razvoju zdravstvenog turizma jer upravo ono što osiguravajuće društva pokrivaju ili ne pokrivaju generira klijente u zdravstvenom turizmu. Najčešći razlog za korištenje usluga zdravstvenog turizma je što obvezno osiguranje neku uslugu ne pokriva. U tom slučaju klijent se odlučuje da li će tu uslugu platiti i obaviti u svojoj matičnoj zemlji ili će otići negdje u inozemstvo.
Imamo naravno i situacije gdje obvezno osiguranje pokriva uslugu, međutim sudjelovanje pacijenta je toliko veliko da zapravo opet mu se više isplati tu uslugu obaviti negdje u inozemstvu. Izuzev dentalnog, Hrvatska u segmentu zdravstvenog turizma ima potencijala i u drugim zdravstvenim nišama. Digitalna dijagnostika, sportska medicina, minimalno invazivni kirurški zahvati, estetski zahvati, da je to nešto gdje bi mi mogli bazirati naš zdravstveni turizam, s time da nekako bi bilo možda dobro da se to radi u suradnji sa nekom od zemalja, primjerice skandinavske zemlje. Mislim da bi oni uvidjeli naše prednosti i mi bi mogli iskoristiti njihove potencijale i u takvom jednom partnerstvu. A što se tiče Hrvatske, primjerice, čini mi se da recimo kontinentalni turizam, odnosno kontinentalna Hrvatska i zdravstveni turizam bi mogli naći jednu dobru bazu. Što nas koči u potpisivanju bilateralnih sporazuma s drugim zemljama? Treba steći preduvjete. Znači, jedan preduvjet je bio prije svega zakon i pravilnik u zdravstvu, koji njima daje sigurnost o razini i kvaliteti zdravstvene usluge, znači strancima. Po drugoj strani, mi smo poduzeli kao ministarstvo aktivnosti gdje u međudržavnim komisijama stalno potičemo pitanje zdravstvenog turizma i mogućnosti da se njihovi osiguranici liječe u Hrvatskoj. Tako da aktivnosti su u tijeku, ali ipak su tu različiti interesi. Nije nužno stranim državama u interesu da šalju tu. Koliko je teško investirati u zdravstveni turizam i pomaže li u tome novi zakonodavni okvir? Kao i mnogi investitori, nailazili smo na određene izazove u realizaciji projekta. Imali smo na neki način i sreće što je agencija HAMAG prepoznala našu viziju, naš projekt. Zanimljivost je da ćemo biti među prvima u Republici Hrvatskoj koji ćemo imati registriranu zdravstvenu djelatnost unutar samog hotela. To je bilo moguće zbog nedavnog donošenja zakonodavnog okvira na razini Hrvatske, u čemu je svesrdno pomoglo Ministarstvo turizma i Ministarstvo zdravstva. Zdravstveni turizam u Republici Hrvatskoj je u poziciji da su uklonjene sve zakonske prepreke, tako da sad ostaje jedino da se snažno promovira, tu prvenstveno mislimo na pomoć Hrvatske turističke zajednice jer je on sastavni dio naše turističke ponude. Na tome se i radi. Naime, HTZ ima na svojim službenim mrežnim stranicama pod stranicu vezanu u zdravstveni turizam, a ove godine predviđeno oko 2 milijuna kuna za oglašavanje zdravstvenog turizma kao važnog turističkog proizvoda. Pokrenuta je i velika marketinška kampanja HTZ-a za promociju zdravstvenog turizma na 11 ključnih emitivnih tržišta. O primjerima dobre prakse, kao i načinima kako unaprijediti zdravstveni turizam, razgovarali smo sa stručnjacima u studiju. Evo što su otkrili Dori Koretić. Dobrodošli u središnji dio naše emisije. Gospođo Telešman-Košuta, Hrvatska se barem deklarativno odlučila za razvoj zdravstvenog turizma, pa smo čak i napravili strategiju kojom to definiramo. Na neki je ovako malo dojam da je zapravo malo toga od te strategije zaživjelo u stvarnosti. Pa da, Hrvatska je napravila, znači 2013. usvojena strategija razvoja turizma i nakon nje uslijedila izrada niz akcijskih planova, u stvari da, mini strategija. Jedna od prvih je bio taj akcijski plan razvoja zdravstvenog turizma. On je u stvari usvojen negdje početkom 2015. Tako da je to u stvari nekih 4 nešto godina, što kad govorimo o tako kompleksnim temama kao što je razvoj turizma koji podrazumijevaju toliko različitih dionika i njihovog usaglašavanja i suradnje, pa onda tu još dodate cijeli zdravstveni sektor i u svim njegovim varijacijama, u stvari takav jedan razvojni proces za očekivati je da on će trajati neko vrijeme. Je li se zdravstveni, odnosno dentalni turizam razvio kao produkt neke smišljene strategije od strane zakonodavaca ili to nastalo kao nekakva tržišna potreba? Pa ja bih rekao da je ovo drugo. Znači, usudim se reći da smo mi stomatolozi, to je doktori dentalne medicine, pioniri u zdravstvenom turizmu u Republici Hrvatskoj, ne samo u Republici Hrvatskoj, nego u cijeloj regiji.
Kolege iz Mađarske su prve intenzivno krenule organizirano pružati usluge u dentalnom turizmu, a posljedice, kao što ste rekli, individualaca koji su prepoznali trenutak da svoje znanje i umijeće liječenja u nekakvom okruženju gdje mogu ostvariti vrhunsku kvalitetu za nižu cijenu, da ponude te usluge i van svoje domovine. Rezultat toga je da danas od 5800 stomatologa da mi bilježimo intenzivnije ili manje intenzivnije da se dentalnim turizmom bavi oko 300-tinjak ordinacija. Naravno, kada pričam sustavnim bavljenjem, svaka ordinacija koja se bavi, znači, turistima kao s pacijentima, bavi se naravno i liječenjem građana Republike Hrvatske. To je ono na čemu mi inzistiramo, da nikako u mreži dentalne medicine ne smijemo zapostaviti i liječenje naših građana. A mene zanima, trebalo je proći jako puno godina da se izmjene zakoni i oni koji su nadležnosti Ministarstva turizma i oni koji su nadležnosti u Ministarstva zdravstva, jel pričamo o zdravstvenom turizmu već desetljećima. I evo, to se dogodilo zapravo ovaj ili krajem prošle godine. Zašto je to toliko dugo trajalo? Zašto javno zdravstvo ne želi profitirati od zdravstvenog turizma? A to vam je problem birokracije. Dakle, ljudi kad su poduzetni, oni nastoje riješiti čim prije problem. A ljudi koji žive u državnoj službi, oni to smatraju da to nije bitno, da se to njih ne tiče. To gori sad ovdje u Zadru, u Šibeniku, u Splitu, u Zadru. Fali novaca i oni to ne rješavaju. Recimo, mi radimo 27 godina po zakonu starom o ustanovama u kojima, po kojoj platimo dobit, porez, ali ne možemo dignuti dobit. Isto tako, učilišta, škole, vrtići, sve društvene djelatnosti, pa privatna inicijativa je radio instituciju da kad vrati investiciju, da ima povrat dobiti. Dakle, netko ko je smišljao... To je logično, jel? Pa to je logično i legitimno. Razumijete, mi još uvijek nismo taj zakon promijenili, sad bi trebao biti promijenjen do nove godine. E sad, recimo, kad gledate, na primjer, u Hrvatskoj, kako vam je omjer? Imate 25.000 kuna plaću, 25.000 kuna date državi. Znači, 3.300 date neto plaću i 3.300 date državi. A za 5.000 eura u Rumunjskoj, u Bugarskoj, u drugim zemljama, da dobije 4.000 eura plaće. Sa 4.000 eura plaće čovjek neće napuštati Hrvatsku i će raditi za 4.500 u Austriju ili Njemačku. Znači, recite, gospodine Pezo, kako mi možemo trenutno uopće, evo, obzirom na sve ovo što je spomenuto, konkurirati svim ovim zemljama? Imamo u neposrednom susjedstvu u Sloveniji vrlo uspješan primjer razvoja zdravstvenog turizma. Turska je za nas, možemo reći, svemirski brod. Stignemo li se uključiti? Da, postoje, vi ste dali dva primjera. Jedna je zemlja članica Europske unije, druga nije zemlja članica Europske unije. Kod nas su strogo regulirane kako se može država donacijski odnositi prema određenom segmentu gospodarstva, pa je to malo teže u Europskoj uniji, ali uvijek imaju takozvane prikrivene pomoći koje država može dati. Tursko je puno jednostavnije, ona ima vlastitu regulativu, nije članica Europske unije, pa tako bilježimo posebno u sektoru kolege Gabrića, gdje je oftalmologija jako jaka, dentalija jako jaka, ortopedija i tako dalje, gdje država sa državnim nacionalnim avioprijevoznikom stimulira aviokarte. Nama je iznimno, iznimno veliki problem za Republiku Hrvatsku ako želimo dohvatiti destinacije koje imaju interesa ovdje da dođu, posebno mislim na Skandinaviju, Ujedinjeno Kraljevstvo, istočne zemlje koje su sve aktivnije turistički na ovome području, mi ne možemo konkurirati sa ovim avioprijevoznicima koji nas tretiraju sekundarno, ili nisu naši nacionalni avioprijevoznici, a naš nacionalni avioprijevoznik, ja ovo laički kažem, mislim da ima puno prećih briga i problema nego da misli o kako uskočiti i pomoći u zdravstvenom turizmu. Poštovani gledatelji, ovo je bio samo dio našeg razgovora. Cjelovitu verziju možete vidjeti na našem YouTube kanalu. Srdečan pozdrav! Kao što smo čuli u razgovoru sa stručnjacima, zdravstveni turizam bi mogao pomoći i Slavoniji u razvoju cjelogodišnjeg turizma. Slavonija je ove godine prvi puta domaćin Dana hrvatskog turizma. Baš zato uputili smo se u Osijek.
Netaknuta priroda, gastronomija, ravnice, rijeke, vino, sve su ovo simboli Slavonije i Baranje. Jesu li dovoljno prepoznati u Hrvatskoj i svijetu i mogu li biti temelj cjelogodišnjeg turizma? Proveli smo istraživanja o percepciji Slavonije na domaćim i na stranim tržištima. Ono što nam se pokazalo, što je donekle bilo očekivano, da na stranim tržištima pojam Slavonije je zapravo skoro pa nepoznat ili jako slabo poznata, na domaćem tržištu je u stvari percepcija Slavonije kroz ravnicu i hranu. Slavonija ima puno više od ravnice i hrane za ponuditi. Ako Slavonija ima puno više za ponuditi, a zasigurno ima, može li se od turizma živjeti i na kontinentu? Nas iznimno raduje činjenica da rastemo dvostruko, odnosno dvoznamenkasto i u dolascima i u noćenjima. Kad pričamo o noćenjima, tu bilježimo najveći broj stranih turista, to su Njemačka, Austrija, Mađarska, a kad pričamo o dolascima, onda je to broj domaćih posjetitelja, što je nama zapravo ključno i ciljeno tržište da prvo privučemo domaće gosta. Slavonija je destinacija koja svoj turizam najviše generira u 4. i 5. mjesecu i 9. i 10. i 11. Ove godine bilježimo rast i u ljeto, što nas posebno raduje. To nam govori da se sve više pozicioniramo u svijesti potrošača, to nam govori da smo mi svoje potencijale pretvorili u resurse, to nam govori da ljudima više nije sunce i more imperativ kada je godišnji odmor u pitanju, jer je sve više onih turista koji žele tematski posjetiti određeni kraj, a Slavonija im onda ovdje pruža bezbroj mogućnosti. Tematski turizam izrazito je važan putnicima koji u Slavoniju dolaze kruzerima. Naime, ovaj tip putnika posebno je zainteresiran za otkrivanje kulture i povijesti. We're pretty ignorant about the histories of the Eastern European countries, so this gave us a chance to really understand what's going on. So. And do you like it so far? Oh yeah, absolutely. The history is awesome and you know some of the, it's still early on the trip, so we're going to see a lot more, but it's been great. Od iduće godine turiste koji u Osijek pristignu brodom dočekat će značajno, ali i prijeko potrebno poboljšanje infrastrukture. Vlada je odobrila sredstva u ovoj godini, tako da se možemo pohvaliti da ovaj tjedan počinju radovi na izgradnji novog putničkog pristaništa. S obzirom da je ove godine počeo ukrcaj stranih putnika, inicijativa je išla isto u tom smjeru. Putničko pristanište će moći primiti velike kruzere do 135 metara dužine, bit će u 4 nivoa, tako da će osim kruzera moći pristajati i manja plovila. Svake godine bilježimo 10 do 15% porast. Na razini ove godine je to bilo 12 do 15 tisuća gostiju. Mi vjerujemo da ćemo na godinu moći ostvariti puno veći broj i dolazaka i prihvata putnika s obzirom na novo pristanište. Kada gost konačno dođe u Slavoniju, bilo kopnom, zrakom ili rijekom, valja mu ponuditi kvalitetan smještaj. Oni koji su se odlučili postati hotelijeri ili iznajmljivači, još prije 10 ili više godina, bilo u urbanim sredinama ili na selu, vesele se novim turistima, ali upozoravaju na izazove s kojima su se do sada susretali. Oni više ne smiju opterećivati ni njih, ni one koji će tek ući u posao. Vi kad sjednete to i sad preračunate, jer ste sa nekim kolegama isto u Splitu, koji su isto to vrijeme kad sam ja kretala, dizali kredite, kad izračunamo koliko je on u startu platio ratu, platio kvadrat nekretnine, koja recimo u Splitu išla je do 2.500 eura, u Osijeku vam je to 3 puta manje, ali kad preračunate kamatnu stopu, kvadrat je ispao u povijesnoj jezgri Osijeka isto ili čak i nešto skuplje nego u Dioklecijanovoj palači. Evo, što je sve okej, kad bi mi mogli to i naplatiti po tim cijenama, ali nažalost ne možemo. Moj pojam agroturizma je bio isključivo taj da ja ne mogu primiti turistu ako nemam svoj proizvod, da on sa mnom to podijeli. Ja sam imao viziju da ne govorim o drugom turizmu, ali agroturizam, ako netko ima, nema svoje proizvode, to vam po meni nije agroturizam. I danas kada su vrlo uspješni, a njihovi objekti nadaleko poznati, suočavaju se s određenim preprekama. Borba vam je stalno i stalno se morate truditi. To su sve kombinacije koje ne postoje u knjigama, ni jednoj knjizi to ne postoji, ni na jednom fakultetu. Preživljavamo, snalazimo se s ljudima, prebrođujemo. Ako nema kuhara, kuhamo mi sami, ako nema, ne znam, drugog, poslužujemo mi sami. Znači, mi smo, možemo odraditi sve sami, ali posla imamo da bi nas bilo 10, malo nas je. Slavonci vjeruju da će upravo dani hrvatskog turizma skrenuti pažnju struke na probleme, ali i prednosti koje ovaj kraj ima. Pa ipak ne zanose se da će preko noći svi nedostaci nestati, već vrijedno rade na tome da i kontinent postane poželjno mjesto za odmor i zabavu.
Trebaju nam dodatni sadržaj, moramo raditi na razvoju infrastrukture, kako za riječni kruzing, tako i za cikloturiste. Trebamo povećati broj smještenih kapaciteta, trebamo povećati godišnju zauzetost kreveta na određen postotak koji onda jamči stopu povrata na investiciju. Trebamo urbano rehabilitirati naša gradska središta. Imamo prekrasne gradove sa kulturnom baštinom i muzejima i dvorcima koje moramo obnavljati, parkove. Evo, to su nekakva strateška usmjerenja na kojima radimo. Bilo je ovo sve što smo vam pripremili za danas. S novim turističkim temama čekamo vas i sljedećeg tjedna. Do tada, srdačan pozdrav!